Dobro večer, dobrodošli u Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku. Američki potpredsjednik Joe Biden zahvalio se Hrvatskoj na doprinosu u Afganistanu u sklopu koalicijskih snaga NATO saveza. Do ove izjave došlo je nakon sastanka američkog potpredsjednika s hrvatskom premijerkom Jadrankom Kosor, pripremio Ivica Puljić. U priopćenju iz Bijele kuće navodi se da je dopredsjednik Biden naglasio snažnu američku potporu mogućem ulasku Hrvatske u Europsku uniju, te je prepoznao napore koje Hrvatska čini na stabiliziranju situacije na jugoistoku Europe, kao i na miroljubivom sporazumu glede dugogodišnjeg graničnog prijepora sa Slovenijom. Gospodin Biden je toplo pozdravio suradnju Hrvatske s Haškim tribunalom za ratne zločine, te napore koje vlada u Zagrebu ulaže u borbi protiv korupcije te u provedbi vitalnih ekonomskih reformi. Do ovog je priopćenja došlo nakon susreta američkog dopredsjednika Bidena i hrvatske premijerke Jadranke Kosor, koja je iznimno zadovoljna izašla iz Bijele kuće poslije razgovora koji je trajao više od jednog sata. Bio je to iznimno značajan, ali isto toliko i prijateljski susret, kazala je Jadranka Kosor okupljenim novinarima. Jasno da sam ja zahvalila gospodinu potpredsjedniku na prijateljskoj, partnerskoj potpori koju Hrvatska uživa od Sjedinjenih Američkih Država. To je za nas iznimno važno. I ovaj razgovor, naravno, je i za mene kao predsjednicu vlade i dodatno osnaženje i, ako hoćete, i ohrabrenje na putu ostvarivanja ona tri cilja najvažnija, odnosno tri stupa rada moje vlade. Dakle, završetak pregovora. Imamo tu punu i apsolutnu potporu. Isto tako, naravno, borba protiv korupcije, ali svakako i program gospodarskog oporavka, jer mi želimo gospodarski oporavljeni, dakle država koja je ekonomski snažna, postati 28. članica Europske unije. Dakle, jedan iznimno prije svega važan, ali svakako dobar, prijateljski, sadržajan razgovor. Ja sam uistinu vrlo zadovoljna. Jadranka Kosor danas je posjetila muzej holokausta, položila je vijenac na grobnici neznanih na nacionalnom groblju, a uskoro se treba sresti s predsjednicom predstavničkog doma kongresa Nancy Pelosi. Sad prelazimo na druge vijesti svijeta. Američka državna tajnica Hillary Clinton izjavila je da svijet mora odgovoriti na sjevernokorejsko potapanje južnokorejskog broda. Nakon sastanka s južnokorejskim premijerom Lee Myung-bakom te ministrom vanjskih poslova te zemlje u Seulu, američka šefica diplomacije rekla je da je sjevernokorejski napad na južnokorejski brod bio provokacija koja traži snažan, ali odmjeren odgovor. Pyongyang odbija odgovornost za potapanje južnokorejskog broda. Clinton je također pozvala Kinu, saveznika sjevera, da dobro prouči svu dokumentaciju u vezi s potapanjem južnokorejskog broda kako bi stvarno razumjela pojedinosti tog slučaja. Kompanija British Petroleum danas planira riskantnu metodu za zaustavljanje curenja nafte u Meksički zaljev. Naime, u postojeće cijevi pod pritiskom će biti ubačena posebna smjesa koja bi mogla zaustaviti daljnje izljevanje nafte. Opasnost je u tome što bi u slučaju da je pritisak nafte snažniji moglo doći do pucanja cijevi i još veće ekološke katastrofe. Ovo su snimke s nekih 30 km od američke obale. Gledano iz čamca izgleda kao da se razlivena nafta skuplja samo na površini, no situacija je znatno gora ispod. Filip Pustozar on je na dubinu od nekih 7-8 metara gdje je snimljen ovaj materijal. Ovakvi oblačići nafte i raznih kemikalija koje se upotrebljavaju u pokušaju sanacije ove ekološke katastrofe idu i dublje. I ne samo to, morske struje raznose naftu i kemikalije na sve strane, a nitko pouzdano ne zna kakve će biti njihove konačne posljedice po prirodu. Phoenix Suns i drugi put uzastopno svladali su Los Angeles Lakers, te je rezultat u finalu doigravanja zapadne skupine NBA lige sada poravnat 2:2. U pobjedi Suns 115-106 istaknuo se Amar Stoudemire s 21 poenom, no prevagu su donijeli igrači s klupe koji su kombinirano ubacili čak 54 poena za Suns. Sljedeća utakmica ove dvije ekipe igra se u Los Angelesu. Gledali ste Newsflash na hrvatskom jeziku. Hvala na pozornosti i ugodna večer. Doviđenja.